Mi u Crnoj Gori razumijemo zašto vlada Srbije nije dozvolila da naručeni respiratori dođu u Crnu Goru. Uz podršku zdravstvenim radnicima Srbije, ljekarima, medicinskom osoblju u borbi protiv pandemije koronavirusa, želim da se zahvalim predsjedniku Vučiću na ponudi da donira tri naša respiratora koja smo mi naručili za crnogorsko zdravstvo. Cijeneći ozbiljnost situacije u susjednoj državi, vjerujemo da su ta sredstva u ovom trenutku potrebnija zdravstvenom sistemu Srbije. Još jednom se zahvaljujemo na ponudi i poručujemo da je Crna Gora uvijek spremna da pomogne zdravstveni sistem i građanima Srbije kao što smo to uostalom uvijek radili.